Godine su prošle, ali tuga i sjećanje na ratne heroje Podgajaca Podravskih nisu izbljedili. Mnoštvo mještana okupilo se na svečanosti otkrivanja spomen ploče u čast Podgajčana Darka Kovačevića i Damira Šimenića. Spomen ploču u dvorištu Podgajačke crkve otkrili su Darkova supruga i Damirov bratić. Nek mi braća znaju, heroji se nikad ne zaboravljaju. Darku Kovačeviću bilo je tada 30 godina, poginuo je kao pripadnik MUP-a u raketiranju Bizovca. Bio je sin jedinac svojim roditeljima koji su u međuvremenu preminuli i tek kratko oženjen. Život ide dalje naravno, ali osjećaji su tu kao da juče to bilo. Život je prekinut, bili smo jako mladi, tek smo ušli u brak i što reći? Teško. Teško je, da, život ide dalje, ali često se pitam čemu to sve. Teško je i Damirovoj obitelji i njegovi roditelji nisu dočekali današnji dan. Njemu je bilo tek 26 godina, također je sin jedinac, a mučki je ubijen na Ovčari 19. studenoga 1991. godine. Tužni, ali istovremeno i ponosan što su dali tako veliku žrtvu za našu domovinu. A to je život. Najdragocjenije što možeš dati. Inicijativu za podizanje spomen ploče pokrenuo je Podgajački mjesni odbor, a podignuta je uz pomoć Udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata i grada Donjeg Miholjca. Smatrali smo da su ti dečki to zaslužili. 30 godina niko nije ništa poduzimao. Mi smo smatrali da su dečki to zaslužili, oni su naši heroji. Mlade generacije koje su došle ne znaju ni ko je Darko, ni ko je Damir. Mi smo htjeli da se to nikada ne zaboravi. Svjesni smo da je prošlo 30 godina od početka rata, ali naša je zadaća da obilježavamo događaje Domovinskog rata i odajemo počast junacima, odnosno herojima tog našeg Domovinskog rata. Ovo je jedna od mnogih spomen ploča koje postavljamo. Možda malo kasno, kažem, ali nikad nije kasno, jer moramo odati dužni pijetet i sjećanje na dečke koji su dali svoj život za našu slobodu. Znamo da ju dižemo u čast onoj dvojici hrabrih ljudi koji su sa tijelom ostalih hrabrih ljudi krenuli u oslobađanje Republike Hrvatske. Krenuli su zapravo ne mareći za svoj život. I evo danas mi im na ovaj način se zahvaljujemo za sve što su napravili za slobodnu i nezavisnu Hrvatsku. Mislim da dobro da mještani žele na ovaj način posjetiti mlađe generacije, da su tu bili ljudi koji su ugradili svoj život za neovisnu i slobodnu Hrvatsku. Stoga, evo, obiteljima poginulih hrvatskih branitelja, upravo ova dva hrvatska branitelja, izražavam najveći pijetet, jer žrtvu koju su oni dali nema cijenu, a nama ostaje da se sjećamo ljudi koji su za nas ugradili svoj život da bi nama bilo bolje. Podno spomen ploče brojna su izaslanstva položila vijence i zapalila svijeće. Neka ovo bude primjer i drugim mjestima i gradovima da podignu spomen obilježja svojim herojima, poručeno je tom prigodom. S područja Miholjštine u Domovinskom ratu sudjelovalo je oko 2000 branitelja, a živote je izgubilo njih 15.